U Masarikovoj ulici u Erdeviku na broju 67 žive divni, skromni ljudi velikog srca Marija i Lukač Dudok. Njihovu kuću zapazit ćete još iz daleka, pred njom je stari plug i prelepi cvetnjak. Porodica Dudok više od 18 godina bavi se hraniteljstvom i kroz njihovu kuću do sada je prošlo 7 dece koji su se tu zadržali kraće ili duže vreme, a trenutno boravi još jedna devojčica. Pored toga, 15 godina proizvodili su i začinsku papriku. Gospodin Lukač je radio i kao trgovac u Centroprometu sve do njegove privatizacije. Odnedavno uživa u uređenju svog dvorišta koje nam pokazuje sa puno ljubavi i pažnje. Kad ste počeli da skupljate ove zanimljive predmete? Pa jedno 4 godine unazad, pošto sam se razboleo, operisan sam na srce, 2 bajpasa imam i onda sam dobro se osjećao, ali da bi uvek bio aktivan, da budem u pokretu, onda sam počeo ovo da skupljam, pa sedim, pa onda ovo promene lamo i onda tu su se stvarali ti pokreti. Kad sam počeo da spremam tavan, a tamo sam mnoge te naše nekadašnje stvari našao, malo ih priuredio u takvom stanju kako jesu i onda sam to sve počeo da pa jedno drugo je prikupljalo i pozvalo jedno drugo. Jel tu ima predmeta koji su vam možda poklanjali vaši prijatelji, komšije? To su sve predmeti od mojih roditelja i dedova koji su bili na tavanu, zabačeni, pa sam ja to sve izvadio iz toga i tu sam ih sve tako poređao. Jel možda znate koji je najstariji predmet? To ne bih mogao da kažem, ali svi su oni tu od tih 80 možda godina od dede, pa onda od tate i ja imam 64 godine, tako da to su sve stari predmeti i mnogi ljudi kad vide to setit će se na te stare, naše stara vremena kada se sa time u stvari puno radilo. To su sve naši očevi i dedovi u stvari koristili na njivama, u baštama. Kada se je radilo malo primitivnije u poljoprivredi? Primitivnije se radilo, ručno se više radilo, ljudi su bili onako nadahnuti, radovali su se tom poslu, kad su došli kući onda su se družili, veselili, pričali i to mi je ostalo od mladosti, jer u našem dvorištu tako bilo. Tata je bio sluga kod jednog velikog gazde, orao je na konjima i ti plugovi su tu, to me sve na to podsjeća, tako je on počeo svoj život. Ovdje u vašem dvorištu ima više celina, da tako kažemo, neke su vezane za kuhinju, neke za radove u poljoprivredi. U kojoj celini se vi onako najlepše osjećate? Najviše se osjećam na ono što se koristilo na njivama. Što su konji su se koristili, što smo ručno konjima radili, to me najviše, jer sam i ja tu već onda počeo da počinjem tako, pomagao sam tati i učio me zaprežna kola, pa kad smo špartali konjima, pa vukli drljaču konjima i to je nekako ostalo meni tako u detinjstvu i bila je to radost. U vašem dvorištu i ispred vaše kuće ima i dosta cveća, jer vam u tome pomaže supruga? To što se cveća tiče, to je supruga. Ja sam za ove stvari, a cveće i baštica, to ona je glavna, ona odlučuje kako šta ko je. Meni je sve cveće lepo, ali nemam neke iskustva sa tim, ali ja joj pomažem. S radošću zalivam, svakom cvetu pričam kad zalivam i eto to me ispunjava. Jutros je vaša kapija bila širom otvorena, a rekli ste i da rado primate goste. Imate li dosta posetilaca? Jako rado i želeo bih ovom porukom da kažem, svako je dobro došao kod nas i što ću da vam kažem, mnogi svrate, prođu pa se vrate, pogotovo iz Beograda i to, i svi odlaze nekog punog srca sa zahvaljivanjem i pitaju nas šta ste vi to za ljude. Da imate vremena u ovom današnjem vremenu, mi njima kažemo, mi smo ljudi koji želimo da damo drugome lepu reč, dobrodošlicu, šta god. Ja sam nesretan ako ne mogu da pomogne, ali ako mogu, to me ispunjava. Gospodin i gospođa Dudok imaju ćerku Ivanu koja sa porodicom živi u Škotskoj i sina Petera koji također sa porodicom živi u Slovačkoj, iz koje je gospođa Marija stigla pre 40 godina. Izuzetno su pobožni i srdačni ljudi koji se raduju svakom gostu. Svako ima u dvorištu svoj omiljeni kutak, a gospođa Marija posebno ističe deo sa narodnom nošnjom koju je vezla još njena pokojna majka. Pored table na kojoj piše dobrodošli na oba jezika, njihova široka duša i vedar osmeh učinit će da se zaista osjećate lepo u njihovom dvorištu koje liči na mini muzej. Svakom putniku, namerniku i čoveku dobre volje njihova kapija je širom otvorena i rado će pokazati sa puno ljubavi sve eksponate koje su prikupili.